Na literarni natječaj prijavilo se ukupno 374 učenika iz čak 40 škola. Osobito mi je zadovoljstvo pozdraviti sve vas koji ste doputovali u naš grad na Ivanjine svečanosti, poželjeti vam dobrodošlicu i da se ugodno osjećate u našem gradu i naravno da se dobro zabavite i ponesete samo najljepše uspomene iz Slavonskog Broda. Najboljih likovnih radova. Ove godine natječaj je ukupno prijavljeno 251 rad iz 33 škole. Učenica Lorenca Čičić, pa izvoli svoje lijepo priznanje. Izvoli dušo. Gospođa Katica Borak, koja je njena mentorica, izvoli. Evo gospodin da se domaća, neću udjeli. Osnovna škola Starigrad, Starigrad Paklenica. Ivana Vucic, četvrti razred. Da li nam je Ivana došla? Trebala je doći? Nije. Da li nam je Starigrad Paklenica, da li je netko došao? Nije. Rekli su da hoće. Dobro. Osnovna škola Petra Kanavelića Korčula. Dijete Josipa Radovan iz petog razreda. Josipa nije došla, ali je zato gospodin Abel Brčić, nastavnik, koji je, znači, mentor. Evo, izvolite, gospodin Abel, tu je vaše priznanje, odnosno zahvalnica za školu i za vas, isto tako nagrade za vas i za učenicu, odnosno za školu. Osnovna škola Turniče Rijeka, Paola Demar. Paola Zvrdići i njena nastavnica Svjetlana Višnić, znači iste škole. Gospodin Svjetlana, izvolite. Evo gospodin će vam predat. Sad smo došli do škole osnovna škola Braća Radić, Koprivnica, područna škola Kunovec, Ana Bostak, osmi razred. Ana, izvolite. Gospođa mentorica Sanja Pakasin, magistrica umjetnosti. Izvolite, i za školu. Osnovna škola Tomaša Goričanca, Mala Subotica. Ovo malo dijete zove se Hani Jankulija iz drugog razreda i oto ona je već nas osvojila sa svojim likovnim radovima. Izvoli dušo. Naravno, tu je i gospođa Ljiljana Rimković, diplomirana učiteljica te iste škole, čija je ona učenica. Izvolite. Osnovna škola Eugena Kumičića Slatina, Sunčica Lovrić iz osmog A razreda, Sunčica Zvori. Isto tako, gospođa Sanja Bujanić, nastavnica mentor iz te iste škole. Izvolite, gospođo, i za školu i za vas. Osnovna škola Anton Nemčić Gostovinski, Koprivnica. Kristina Haramina iz 4. B, izvoli. Također i gospođa nastavnica Sanja Brkić iz te iste škole, znači mentorica. Izvolite, gospođo.
I evo sad se približavamo već kraju, sad smo došli do naše županije, a to je gospođa, a to je osnovna škola Ljudevita Gaja iz Nove Gradiške, Martina Šandorović, 8C, Martina dođi. Naravno, tu je njena mentorica, gospođa Štefanija Jugović, izvoli. I eto, kao što sam rekla na početku, sad smo mi već došli do kraja. Znači, završavamo, vidite, bogoslovš uvijek nam se stalno provlači. I tako, eto, vrlo lijepa suradnja, zahvaljujem izboru pod vodstvom gospođe Jasne Stajić. A još tada, eto, da završimo ovaj službeni dio. Znači, učenica Ana Marija Kovačević iz 8. A razreda, izvoli. Znam se Kristina Haramina, dolazim iz škole Antunečić Osamljinski, iz Koprivnice. Naslikala sam ovu sliku, kako brat i sestra idu u školu. Naslikala sam ovaj rad, znači htjela sam nacrtati da kako brat i sestra idu u školu po strašnoj šumi i tu perspektivu u kojoj se znači gubi. Pred nama je još jedna prekrasna izložba u nizu koja slavi dane Ivane Brlić-Mažuranić, zove se Čarolija šumskog zelenila. Tema i nadahnuće priče je izvorni tekst Ivane Brlić-Mažuranić, odnosno priča Što je dobro djelo, koje ćemo na otvorenju, na samom otvorenju inserte moći i slušati, čut od djece koja će recitirati. To je pripremljeno radi samog otvorenja. Na ovu našu izložbu je odazvalo se ove godine 33 škole iz 12 županija. Do sljedećih vijesti.